Dobar dan majstori i dobrodošli u zonu alata. Danas ćemo testirati ovaj ovdje plazma sekač. U pitanju je Parkside plazma sekač PPS40B2. Služi za sečenje čelika, aluminijuma, manje više bilo čega metalnog. Ono što karakteriše je struja sečenja od 15 do 40 ampera. U bakru može seći od 1 do 4 mm, nerđajući čelik, odnosno prohrom od 1 do 8 mm, aluminijum od 1 do 8 mm, gvožđe od 1 do 10 i čelik od 1 do 12 mm. Radni pritisak vazduha koji je u tom trenutku potreban je 4 do 4,5 bara. Radi normalno na 220 volti od 230. Kompresor nije uključen i može biti korišćen isključivo uz pomoć kompresora za vazduh. Ako nemate kompresor za vazduh, ne vredi vam ovaj alat uopšte. Standardno 3 godine garancije imate u Lidlu. Generalno simpatična mašinica koja može naći primjenu u bravarskim radionicama za raznorazna sečenja, kako pravolinijska, tako i krivolinijska. Da vidimo ovdje, opet kažu kompresor nije uključen u obim isporuke, dobijate tu neke dodatke potrošne ove elektrodice, njegove kolica za voženje samog orionika, crevo za vazduh koji ćete priključiti na kompresor, 2,5 metra kabla za sečenje, najnormalnije ima točkić za podešavanje amperaže bez ikakvih koraka između, znači koja god vam odgovara možete podesiti, 2 metra kabla za masu sa klještima za masu. Pozadi sa zadnje strane vidjet ćete ima ovaj jedan sud koji služi da odvaja vlagu iz vazduha, faktički jedna mala pripremna grupa za kompresor, odnosno za vazduh, sa mogućnošću regulacije samog pritiska vazduha. To je ono što se tiče samog pakovanja. Prva stvar koju ćete primetiti, ovaj žuto-crni papir. Ovdje imate jedan QR kod koji kada skenirate odvešće vas na sajt gdje će vas upoznati sa bezbednosnim rizicima vezano za upotrebu samog ovog uređaja i generalno za sve uređaje kojima se radi neki postupak sečenja ili zavarivanja. Ako ne znate, obavezno posjetite ovaj sajt, odgledajte, to je kratak neki video, čisto da se upoznate sa mogućim rizicima. Pa da vam kažem, sam uređaj izgleda sasvim korektno. Metalno kućište, ok, konektori. Sa gornje strane imate ovu pločicu, odnosno pločicu štampu, gdje vam pokazuje specifikacije samog uređaja, znači da može pri 40 ampera struje na 40 stepeni spoljne temperature 20% biti intermitenca rada. Znači, šta to znači? Znači da možete od 10 minuta rezati 2 minuta, pa je potrebna pauza onih ostalih 8 minuta. Pri 23 ampera 60%, pri 18 ampera 100%. Znači, ne morate uopšte praviti pauzu. E sada, šta je interesantno, recimo ovo je dato za 40 stepeni spoljne temperature, pri 25 stepeni spoljne temperature ovi ovdje parametri su viši, znači moći ćete 35% koristite, odnosno 3,5 minuta od 10 minuta, a ostatak će biti pauza, tako da ako je malo hladnije radno okruženje moći ćete duže raditi. Ovdje je priključak za gorionik sa leve strane, sredina isto elektronska kontrola za gorionik i desno je masa, masa je plus, gorionik je minus, kao da varite rutilnom elektrodom. Ručka sasvim ok, konstrukcijski izvedena, čvrsta je, znači to je ok, nema remen za nošenje, ni ne treba mu, jer ne biste vukli svakako crevo od kompresora za sobom. Pozadi se nalazi ventilator, ova pripremna grupa o kojoj smo malo prepričali, znači gdje se podešava povlačenje na gore, podešavate pritisak, to ćemo vidjeti kada budemo prikačili kompresor. Ovdje je posuda u koju se odvaja taj kondenzat iz vazduha, prekidač za uključivanje, ventilator za hlađenje. To je to. u principu ovdje sa prednje strane još imate samo dve diodice, jedna je kada je na mrežnom naponu, znači kada je uključen, i ova žuta LED dioda će vam signalizirati ako se uređaj pregrejao pa treba da ga ohladite. Hajde da vidimo još šta su ovdje spremili u ovoj kutiji beloj. U njoj se nalazi uputstvo za upotrebu, obavezno pročitati, znači nemojte bacati, a šta će mi, pročitajte uputstvo za upotrebu, možete uvek nešto saznati što niste znali do sada. U ovoj kesici imamo klješta za masu, klješta nisu nešto prejaka koliko ja vidim, ali s obzirom da se radi o struji od 40 ampera, nema ni potrebe da budu ništa bolja od ovoga. Kabel koji su dali je prečnika 4 kvadrata, tako da to je u principu ok za ovo što je namena. Ok, kabel za masu, ok, prošao. Da vidimo ovdje šta još imamo u ovoj kesi. Imamo kesicu sa rezervnim elektrodama, ovo mi je potrošni materijal, znači ovo kada vam se ošteti, objasnit ću vam posle šta i kako, ima da se kupi kod nas, imate firmu Ekopangas iz Pančeva i oni imaju uvek na stanju ove potrošne materijale, čak imaju i cele gorionike, imaju sve i svašta za plazma sečenje, tako da nemojte da brinete. Što se tiče potrošnog materijala, ima kod nas da se kupi. Ovdje su nam kolica za vođenje gorionika, koliko budu bila potrebna. Crevo za kompresor sa brzom spojkom, to je ok. I gorionik. Gorionik, kao što ćete primetiti, ima ovdje zaštitu, da ne biste slučajno ga aktivirali kada uzmete u ruku, znači jednostavno samo podvučete ruku ispod i onda ćete moći da pritisnete. To je to. Ovaj konektor zavrnemo tu. Kao što vidite, rukom se zavrće, nemojte ključem da zavrćete, ljudi, nema potrebe. Znači zavrnete rukom, navučete ovu oblogu preko, ona u sebi je već nazubljena i nju samo pritegnete. Koliko može rukom vam se zategne, to je to, to hvata na konus i neće nigde. Ovaj ovdje konektor ide tu i na desnu stranu ide masa. Znači konektor je prilično jasan, ima ovaj zubić ovdje. Treba potrefite zubić tu i samo okrenete kao na inverterskom aparatu za zavarivanje. Znači to je to. Spremni ste za rad. E sad, pre nego što nastavimo dalje, obavezna stvar, ne znam da li znate, plazme vrše sečenje izuzetno visokom temperaturom. Znači to nije ono 1000 stepeni, 2, 3, pa da je zezanje, ne, to je preko 16.000 stepeni temperatura plazme, tako da vodite računa, koristite obavezno zaštitnu opremu, znači obavezno rukavice, obavezno maska za zavarivanje, da biste zaštitili vid. Evo moju masku držim u najlonu da se ne praši, znači maska za zavarivanje, to i obuća da vam bude isto kožna, da ne bi došlo do progorevanja, pošto taj komadi topljenog čelika mogu da vam prskaju po obući. Znači to isto obratite pažnju. Isto ako radite u malim prostorima, ventilacija. Vrlo bitno, nemojte da se trujete ovim gasovima koji se oslobađaju prilikom sečenja i prilikom zavarivanja uopšte, nisu ni malo zdravi dugoročno. Šta nam je još ostalo ovdje da uradimo? Ostalo nam je da povežemo crevo za kompresor, odnosno za vazduh. Crevo, primetit ćete s ove strane, ovdje nema ništa, samo je odsečeno. To je zato što su napravili sistem sa brzim spojkama. Znači ovdje, ova rupica, ugura se samo crevo unutra. Samo ovo. Klik. Ćao. Ne mrda nigde. Znači, nema gde da beži. E sad, kako vadite crevo odatle? Samo ovaj ovdje prsten, plastični, pritisnete na unutra. I crevo izlazi napolje. Znači, kada opet treba da ugurate, samo gurnete i nema brige. Nigde ne ide. Ova ovdje druga strana vam ide u kompresor, odnosno na izvor komprimovanog vazduha. Postavit će se pitanje da li može da se umjesto kompresora koristi komprimovani vazduh u bocama. Da, može, ali izuzetno visoka potrošnja i mislim da apsolutno nema smisao da koristite komprimovani vazduh u bocama za ovo. Ono što je interesantno, nadam se da će i doći do nas, postoji plazma Parkside-ova sa ugrađenim mini kompresorom unutra. To je neki Parkside Performance, crni je uređaj i pravo vam kažem, jedva čekam da se pojavi kod nas da ga dobavim, zato što je za teren mnogo zgodniji jer ne morate uopšte nositi bilo kakav izvor komprimovanog vazduha. Bilo da je kompresor, bilo da je boca. Pritisak vazduha koji dolazi na ovo crevo po uputstvu za upotrebu ne bi smeo da bude veći od 6,3 bara. Znači računajte da podesite kompresor da on bude 6 bara otprilike, a ovdje pozadi ćete regulisati to na 4 do 4,5 bara koliko je potrebno da bi ova plazma radila. Sad ću vam pokazati kako vam montirate ova kolica i na što još treba obratiti pažnju. Ajde ovako prvo. Prečnik ovog ovdje dela koji je u kontaktu sa radnim komadom je nekih skoro 8 mm kao što vidite. U sredini se nalazi rupica milimetar prečnika. Zbog čega vam to govorim? Ukoliko rešite da radite vođenje samog orionika uz neki materijal, da bi to bio ravan rez ili rez po šablonu, znači da znate koliko treba da odbijete ovdje mesa da biste dobili preciznu i tačnu meru nakon sečenja. To je jedna stvar. Druga stvar, kolica koja smo dobili, vidjet ćete ovdje sa ove strane imaju jedan žljeb, jel tako? A na samom gorioniku ovdje imate zub. Znači tako ga okrećete. Navlačite ovo preko. Nemojte na šobu ovdje keramičku da ovo zavrnete, pući će vam šoba. Znači potrebno je da legne skroz ovdje na ovaj crni deo, na ovaj vrat. Jel tako? I onda se tu zavrne. Znači uradit ćemo ovo i onda tu zatežemo. Znači blago, nema potrebe opet da ništa jako zatežemo i namontirali smo kolica. Jel tako? Koja će ići po materijalu. Ovdje na kolicima još sa strane imate ove šrafove. Popuštanjem njih možete da regulišete visinu samih kolica, odnosno koliko će biti udaljen sam ovaj ovdje deo od radnog komada koji sečete. Znači to je to što je bitno vezano za kolica. Drugari, ajde još malo popričamo o ovoj plazmi. Radio sam sa njom ovih dana, pa da vidimo šta i kako. Znači, što se tiče gorionika, ok je. Ono što treba da znate, vezano za sam gorionik, to je da se sastoji od elektrode, da se sastoji od difuzora, da se sastoji od dizne i da se sastoji od šobe. Šoba je keramička, ima ulogu da zaštiti sve to tu. Ova elektroda je već na izdisaju, već sam je onako fino potrošio. Dizna, imao sam nekoliko puta splash, odnosno zapljusnuo je topljeni čelik i vidite na šta liči. Znači, to je dizna koja je spremna za zamenu, što bi rekli zrela za zamenu. Difuzor je ok, šoba je ok. Šobu u principu možete jedino da polupate, pa da vam, ako vam ispadne gorionik, pa da je tad menjate. U principu nema šta, kod nje se ništa ne troši. Evo da vidimo razliku između nove i stare ove dizne. Pogledajte. Čim vam se, znači, ova rupa ovdje proširi, čim vidite da je ovako zapljusnuto topljenim čelikom, to je vreme da se menja. Ova je nova. Evo ih elektrode. Ovo je stara elektroda. I nova elektroda. Vidite, ovo je ovdje deo u sredini. On kada se udubi, znači vreme je za zamenu. Šta je lepo u celoj priči? Pa lepo je što vi sve ove zamenske delove možete da kupite kod nas. Rekao sam, firma ta Ekopangas Pančevo ima sve to na lageru uvek i uvek možete da kupite rezervne dizne i sve ostale delove i gorionike cele. U principu su jeftine dizne, jeftini je ovaj potrošni materijal, tako da ne treba zbrine uopšte varijanta ako ste izgoreli ovo što imate, ovih par komada u kompletu, nikakav problem, vrlo lagano ćete ih naći, kupiti za malo novca. Redosled sklapanja je prilično prost, znači ide elektroda, difuzor, dizna i šoba. I to je to. Spremni za dalji rad. Da ne mislite da su ova oštećenja sva nastala samo ovim što sam vam pokazao u testu, ne, nisu. Daleko više od toga sam ja radio sa njom, eksperimentisao, probavao sve i svašta kako bi vam mogao preneti utiske o radu same plazme. Videli ste, sekao sam na različitim amperažama čelik, 2,5 mm. Morate da uskladite uvek brzinu kretanja sa amperažom. Ako stavite tanak čelik, stavite na 40 ampera, morate brže vući. Ako opet stavite manju amperažu, morate sporije vući. To je nešto što ćete vi u principu tokom vremena sami odrediti, dok malo, što kaže, uhvatite ruku. Poželjno je da se diznom ne dodiruje čelik ako ne mora, mada u principu, s obzirom da su jako jeftine ove dizne, tipa 60 dinara je komad, nije ni previše bitno. Ali u toj varijanti, ako ne dodirujete čelik, duže će vam trajati. Ako rešite da bušite neke rupe u čeliku sa njom, znači nemojte direktno ići sa gorionikom na čelik, morate krenuti pod uglom da bi imao gde da isprska, da izbaci taj istopljeni čelik, pa onda nastavljate sa vađenjem, odnosno sa otvaranjem rupa. Kome treba, odlična stvar, nije skupa, cena je negde oko 150 evra u Lidlu sa 3 godine garancije i to je super. Za sečenje debljih čelika, debljih materijala, sjajna stvar. Za limove, ako trebate po šablonu da ih vodite, bilo šta od toga radite, znači zaista dobra stvar. Nije namenjeno samo i isključivo hobistima, može se znači koristiti za ozbiljne stvari. Ako imate malu radionicu, unutra ako radite morate imati ozbiljnu ventilaciju. Nemojte se zezati, jako je opasno. Ja zimi ne radim ni zavarivanje, niti se igram sa ovim, ovo sam za potrebe testa se malo zabavljao. Sve vreme je promaja, sve vreme je maska kod mene na licu bila. Pokazat ću vam sada kako izgledaju dve maske koje sam koristio. Ovo su maske sa filterom od aktivnog uglja, znači ima sloj aktivnog uglja. Pogledajte iznutra jednu masku. Izvinite, koja sam neko popiškio u nju. Znači to je jedna, ovo je druga, znači i u njoj se isto vide ti žuti tragovi. Eto, čisto razmišljate o tome, ako radite sa ovim, šta će vam završiti u plućima ako ne koristite ovo. Znači, nemojte bez veze da se zezate, ako nemate dobru ventilaciju i ako imate mali prostor, nemojte uopšte da se igrate sa plazmom i sa zavarivanjem unutra, to jednostavno nije zdravo i nije preporučljivo i to nikome ne želim da preporučim ikada. Dešavalo mi se prilikom sečenja ovom plazmom, kada stavim na 40 ampera i sečem čelik recimo 10 mm debljine, da mi nakon recimo 15 cm reza iskoči osigurač automatski od 16 ampera. Znači 16 ampera može, sve ok, ali ako imate tanje materijale i kraće rezove. Ako imate deblje materijale, duže rezove, mora biti jači osigurač, kako vam se ne bi dešavalo da usred reza ostanete bez struje. Kompresor koji sam koristio je moj stari kompresor koji ima posudu 25 litara, nije ništa spektakularno, međutim nije mi manjkalo vazduha, sve je on odrađivao to kako treba, pali se on dok ja sečem, nema veze, to me i ne smeta, ali bitno je da znači protok vazduha je bio sasvim dovoljan i od kompresora od 25 litara, tako znači ne treba vam neki kompresor wow da bi samo mogli da radite sa ovom mašinom, ne, dovoljan je i 25 litara za manje neke radove i poslove, znači ok, vi radite, on gruva pritisak i to je sve u redu. Također primijetili ste prilikom sečenja, pošto nisam mogao vam pričam dok sečem, nemoguće je, ukoliko povlačite gorionik po metalu i desi vam se da vam se pojavljuju varnice sa gornje strane, znači niste prosekli materijal, prebrzo idete ili je premala struja kojom sečete. Znači, morate uskladiti to, ili povećajte struju ili sporije vucite sam gorionik. Što se tiče kvaliteta reza, na tanjim materijalima on je zaista odličan. Što se tiče debljih materijala, oni opet moraju da se svejedno malo pipnu posle toga brusilicom. Može da seče 8 mm bez problema, 10 je isto, ajde kažemo ok, 12 nisam imao da probam 12 mm čelik, neku pločevinu, ali znači za takve stvari je odlična pričica, jer spasit će vam brdo brusnih ploča i brdo vremena. Evo da vam pokažem i kvalitet reza kakav je. Pogledajte. Znači uklapa se savršeno, a što se tiče samog reza, sad ću vam malo ovo približiti, da pogledajte kako to izgleda. Ovo nisam ništa dodatno obrađivao. Evo, pogledajte. Što se tiče kvaliteta reza, to je to ovdje. Bukvalno ne treba ništa da se dorađuje. Primetit ćete tokom rezanja plazmom da vam se sa donje strane pojavljuje ova šljaka. To je normalna stvar, ali ta šljaka ili je pipnite bukvalno brusilicom, ona će sama spasti, ili je zavarivačkim čekićem. Uzmite i obite je, pošto je prilično krta na tom mestu, znači ona će otpasti i imat ćete čist rez. Što se tiče kablova, kablovi su ok. Ovaj od gorionika je mekan, fleksibilan je, super je za rad, nije mi ništa smetalo tokom rada. Ovo je od mase, iako je tanak kabel, on je isto lepo fleksibilan, iako je tanak, nisam primetio stvarno da nešto fali, ok su i ova klješta, sve to je u redu. Jedino vodite računa kada koristite plazmu, da mesto gde kačite masu bude bez rđe. Znači to mesto lepo obelite, očistite, da može masa lepo da se uhvati, da vas ne bi zezala plazma, da neće da seče, da varniči, da vam se dešavaju gluposti bez ikakvog razloga. Znači malo obelite brusilicom, zakačite masu i gorionik u ruke. Što se ovde pozadi tiče ove mini pripremne grupe, mogu je tako nazvati, ok je odradila posao, ništa, znači nisam imao problem sa tim. Ako vam se skupi vlaga dole, samo je ispustite. Ja već imam pripremnu grupu na mom kompresoru, tako da ovde apsolutno nije bilo nikakve vlage i ništa se nije skupljalo unutra. Da ne zaboravim jednu stvar da vam kažem. Šta mi je bilo teško u radu sa plazmom? Moja automatska maska, ova što koristim, Esab Savage A40, ona ima zatamnjenje u rasponu od 9 do 13. Ja sam je spustio na vrednost 9 da bi bilo što svetlije, međutim u principu na granici je toga da sam mogao da radim i da vidim šta radi. Ono što je preporučeno za plazme do 40 ampera je zatamnjenost 5. Znači možete koristiti 5, možete koristiti 6. Ako imate automatsku masku koja ima dve zone, neke imaju recimo od 4 do 8 i od 9 do 13. Znači prebacite na tu nižu vrednost, podesite otprilike na peticu i to će vam biti ok da vidite šta radite. Pošto kažem, to mi je bio dosta veliki problem jer ona se zatamni, ja nazirem bukvalno mesto gde se krećem sa plazmom. A to, reći ćemo, nije dobro. Tako da morat ću ja svakako da nabavim sebi neko staklence koje će biti petica, da bi mogao da komotno radim sa ovim. Nemojte raditi bez maske, bez zaštitne opreme, ne isplati se da vaše zdravlje žrtvujete ni za koji novac. Tako da, dragi moji, drage moje, toliko od mene u ovom javljanju. Nadam se da vam je bio ok ovaj test, da je bio informativan i nekome poučan i od koristi. Ako vam se dopao, dole kliknite like, subscribe, pa se vidimo ovih dana u novom videu. Pozdrav iz Zone Alata.